2019. godinu, neće tu biti oteć široke eksplikacije, imamo samo neki par stavki, pa ćemo ovako krenuti, dakle, najprije prihodovna strana proračuna, dakle, ukupni prihodi, primici, financiranje, izmjenama i dopunama za 2019. iznose 88 miliona, 870.994 marke, što znači da su za 2 miliona 876.852 marke veći u odnosu na proračun 2019. godine. Dakle, izmjene i dopune proračuna na prihodovnoj strani, naravno sadrže prihode koji se utječu 23% grupama, prihode, primici, financiranje. Dakle, prihodi, primici, financiranje sastoje se prihoda od poreza i poreznih prihoda, tekućih potpora ili grantova, kapitalnih primitaka te financiranja. Što se tiče ovog prvopomenutog, dakle, prihoda od poreza, u izmjenama i dopunama proračuna za 2019. urađeni su na stvarno ubranim, dakle, prihodom od poreza za prvih 10 mjeseci, dakle, na temelju izvršenja za prvih 10 mjeseci, te projekcijama ekstrapolacije tog trenda do kraja godine i urađene su korekcije u iznosima i to prihod od poreza na dobit se smanjuje, nažalost, u izmjenama i dopunama proračuna za 2019. godinu u ukupnom iznosu od 2.048.658 maraka i iznosi, dakle, u ovoj projekciji 17.006.180 marke. Porez na dohodak se povećava u ovim izmjenama i dopunama, još jednom kažem da je bazirano na izvršenju za prvih 10 mjeseci. Povećava se za 1.387.000, iznosi 6.580.387. Porez na imovinu se također povećava za 171.788 maraka, iznosi 925.000. Dalje, prihodi od neizravnih poreza koji pripadaju županijama, dakle PDV kao naš najviši porezki prihod, povećava se na iznos, odnosno projekcija, na iznos od 52.301.845 maraka. Što se tiče neporeskih prihoda na prihodovnoj strani proračuna, dakle, iskazanih u ovim izmjenama i dopunama proračuna za 2019. također bazirano na izvršenju za prvih 10 mjeseci i projekcijama do kraja godine, isti se uvećavaju za 732.100 maraka u odnosu na proračun za 2019. te u ovoj projekciji iznose 9.011.100. Što se pak tiče tekućih potpora, dakle, grantova, oni se uvećavaju za iznos od 520.000 konvertibilnih maraka ovim izmjenama i dopunama, odnosno proračun za 2019. godinu. Sadržaj primljene potpore iz inozemstva je to za dva projekta, projekt Cycling Rural i projekt Peskar. Sredstva su uplaćena na račun županije, naravno da se mora pokazati na prihodovnoj strani, ali isto tako razvrstati i na korespondirajućim rashodovnim stavkama. Što se tiče kapitalnih primitaka, istih nema. I što se tiče financiranja, imali smo, kako sam to govorio, kad smo fiksirali proračun i donosili za 2019. godinu kao svoj vrst osigurač, onih maraka predviđenih financiranja, ali evo, četvrtu godinu za redom županije, zapadno Hercegovačka, se ne zadužuje kod domaćih banaka na komercijalnom tržištu, što mislim da je samo u sebi povučenje. Što se pak tiče rashodovne strane, dakle, ukupni rashod u izmjenama i dopunama proračuna za 2019. iznose, dakle, 88.870.994 marke, što znači da su 102.876.852 marke veći u odnosu na proračun za 2019. Ukupne rashode sačinjavaju, dakle, tekući rashodi, kapitalni izdaci, pozajmljivanje drugim razinama vlasti, otplata duga i tekuća zaliha. Krenut ćemo od tekućih rashoda. Isti su veći u ovim izmjenama za 2.308.451 maraka. Najveći udio u povećanju tekućih rashoda čine izdaci za bruto plaće naknade, a to je posljedica odluke vlade od 1. rujna 2019. godine, kada je uvećan plaća svim uposlenicima, kao što znate, svih proračunskih korisnika za iznos od 5%. A također ovdje ću navesti da smo u jednom onako džentlmenskom dogovoru sa našim sindikatima predvidjeli i stavku, dakle, ovim izmjenama i dopunama za isplatu razlike regresa od 180 i nešto maraka iz 2016. godine i nadam se da ćemo i kako ćemo isto realizirati, dakle, do konca ove godine. Također, ukupno povećanju tekućih rashoda nalaze se i uvećanje izdataka za materijal i usluge, dakle, pozicija
je povećan za 278.860. Ovaj dio se reflektira dobrim dijelom i odnosi na ugovorene usluge po školama, dakle vezano za angažman dodatnih profesora u drugom dijelu. Također ovdje je došlo i do uvećanja u ugovorenim uslugama proračunskog korisnika Ministarstva financija od 107.000 konvertibilnih maraka. Razlog je što smo tamo negdje proljetos s pozicijom Ministarstva financija platili troškove prisilne naplate za oprost kamata za sve proračunske korisnike na koje se odnosila ta, dakle, ta prisilna naplata. U tekuće rashode nadalje spadaju i tekući prijenosi grantovi koji su uvećani za 876.100 maraka. Najznačajnija uvećanja u tekućim prijenosima odnosi se na tekuće prijenose za ostale zajedničke institucije, tamo gdje je županija osnivač, gdje se ga mislim na radnju proviziju Herce Bosne, jedno poduzeće Park prirode Vidinje, potom jedinu visokoškolsku ustanu, doduše sastavu sa učilišta, jedinu visokoškolsku ustanu naše županije, to je Akademija likovnih umjetnika, te Crveni križ županije Zapadna Hercegovačka. Pozicija za sudska izvršenja, kako mi to kolokvijalno kažemo i volimo nazvati tužbe, uvećana je za 200.000 konvertibilnih maraka, a ja ću sam spomenuti da je od početka ove proračunske kalendarske godine isplaćeno oko 1.400.000 maraka za sudske tužbe i kad uzmemo procentualno sudskih tužbi, mislim da je županija Zapadna Hercegovačka tu u kojoj su svih županija načinila najveći korak. Tekući prijenosi, kao što je rekao, za projekt Peskar, koji sam malo prije spominjao, 30.000 konvertibilnih maraka, prijenos za zaštitu okoliša, uvećanje 100.000 konvertibilnih maraka, ovo su iskorištena sredstva iz 2018. godine, uvećani su tekući prijenosi Agenciji za privatizaciju u iznosu 10.000, pozicija tekući prijenosa pojedincima koja se odnosi za nabavku udžbenika za 16.100, prijenosi za školarinu djece i smrteškoćama u razvoju za 10.000, pa iznos u izmjenu je 332.000. Otvara se također nova pozicija na tekućim prijenosima, to su prijenosi za zaštitu podizanje novih nasada šuma, tu se predviđa od konca ove godine, obzirom da je nedavno otvoren podračun, dakle 50.000 konvertibilnih maraka. Kapitalni izdaci uvećavaju se za 468.402 konvertibilne marke i odnose se, dakle, na ovaj projekt, kao što sam spominjao, Cycle Rural i projekt Peskar. To je bilo ovako najkraćim mogućim crtama, prolaženje kroz strukturu, dakle, rashodovne i prihodovne proračune u dispoziciji za sve vaše pitanja.